Hercegovina će uskoro kao turističko odredište postati puno prepoznatljivija kako u regiji, tako i u svijetu. Na promociji, između ostalih, radit će i hrvatski novinari. Letom su danas iz Zagreba stigli u Mostar, a ispred njih je nekoliko dana obilazaka i upoznavanja Hercegovine. Mi smo nekako malo sporije krenuli u marketing zbog nekih objektivnih okolnosti, tako da se nadamo da ćemo mi kroz ovu suradnju sa vama ovu liniju proširiti. Druga stvar, zahvalio bih se svim agencijama i tur operatorima i novinarima koji su došli iz Hrvatske. Mi se nadamo da će im biti ovdje ugodno. Ja bih zamolio sve vas da budete nekako promotori ove zračne luke. Svi smo nekako usmjerili snage da ovaj put napravimo nekakav dobar posao i ja se nadam da ćemo u tome uspjeti. Htio bih prvenstveno zahvaliti našim partnerima Zračnoj luci Mostar i ostalim partnerima iz Hercegovine na inicijativi i podršci za realizaciju ovog projekta, na kojem smo omogućili našim najznačajnijim partnerima, hrvatskim agencijama i tur operatorima, posjet Hercegovini kako bi u principu upoznali sve ono što je turistički proizvod Hercegovine, kako bi to u principu, naslanjajući se na letove Croatia Airlines iz Zagreba za Mostar, to upakirali u svoj proizvod i ponudili na hrvatskom tržištu. Predstavnici turističkih agencija i turo operatera iz Hrvatske, osim standardnih turističkih odredišta u Hercegovini poput Mostara ili Međugorja, obići će i Stolac. Cilj im je, kako kažu, u turističku ponudu uvrstiti i neka neklasična odredišta kao što je upravo Stolac. Stolac je grad koji definitivno zaslužuje puno više pozornosti turističke nego što od zasada ima. I taj grad može pružiti ljudima ono što traže, to je danas bježanje od nekve buke i gradske vreve, i upravo takvi jedni breakovi koji nisu klasični city breakovi, već nature park breakovi su ono što danas ljudima, pogotovo iz velegradova, treba. Stolac ima tu za ponuditi, osim znači ove čirne ture koja će uskoro krenuti u jednom punom opsegu, i taj srednjovjekovni turnir Tarču koji se održava upravo i danas, će se biti održavanje tog godišnje Tarče, Radimlja koja je pod zaštitom UNESCO-a i Vidoški grad. U ime turističkih agencija i turoperatora vrlo rado smo se odazvali na poziv našeg nacionalnog prijevoznika zrakoplovne kompanije Croatia Airlines i partnera iz Hercegovine. I evo, doputovali smo u dosta velikom broju, željeli bismo vidjeti što se može ponuditi u ovom kraju ponovno. Drago nam je da linija ide tri puta tjedno, to će nam omogućiti da stvorimo paket aranžmane koji će to omogućiti putnicima da borave dva ili tri dana. Iz zračne luke vjeruju kako će ova promocija sigurno pripomoći da se linija između Zagreba i Mostara održi, ali i Hercegovina postane traženije odredište za turiste iz Hrvatske.